temeljem iskustva sa zadnjih izbora do jutra nismo znali ništa, a nakon toga ćemo biti pametni. Još jedno, Hrvatskoj treba stabilna vlada. Zadnjih 8 mjeseci imali smo nestabilnu destruktivnu vladu i kažemo u ovom trenutku je najbitnija, dakle, Hrvatska, a ne naše osobne karijere i taštine, jer to je u trenutku potpuno.